Ok, nastavljamo ljudi, ponovo I sa igrom Kane and Lynch 2 Dog Days. Dead Dog. Ok. It hurts. You okay? Think so. Can you move? Valjda može da se poberi. Okej, vidio sam. Fak, s pogrešne strane sam došao. Znači nisam trebao ste. Ovuda sam morao. Kako bre, ne mogu čoveče da mu priđem. I dakle ovo me pištolj. Ja nemam ništa. Da, ja nemam ništa. Ne, fakt nisam vidio. Ok, da I brzo da uzem neko oružje. Ok, šta su ovi imali? Šotka. Znači bez to snajpa šotku, šta? Ok, samo da vidim kuda bi trebao da idem. Aha, ok. Ok, bolje ide da ga ubijem, pošto mi smeta. Ok, da. Oh shit. Değil. Nereye gidiyor? Struja, brati. I ovdje još jedan. Okay. Idemo. Okej, krećemo. Je oko da je neki muzej, kao što vidite motori što su izloženi. Nešto mi je tamo prikazano. Vjerojatno ima nešto, da, ima mašinku. Tako da bi to trebali da uzmemo sada. Nekome s leđa roka. Nisam ih sve pomislio, mislio sam da su svi pobijeni. Ajde, pomiri nosić, to je to. čisto da bih video. Vidi ga, gdje je stao. Treba. Okej, čekam da se ponovo dođe ovdje. Vidite, bukvalno smo mu dosta skinuli. Sad čekam da se vrati ovdje. Uopšte je moguće. Će da se vrati. To je to. Super. Srušio se Hjeliš. Okej, tu nema nikog. Super. He's gonna wish he was dead when I get hold of him. If we find Shangsi, stay calm. Znači, mi smo pali na zgradu gdje je ovi Shangsi. Okej. Okej. I umjesto da pobegnemo, mi baš otišli do njega. Ne vidim ništa. Okej, vidimo, može i ovdje se razvalje, ne može. Okej, idemo. Fuck. Get in the chopper. Oh shit. Ovdje je još jedan. To je to. Fuck. Još sam dobio head. Ja ne. Skroz ovdje. Okay. Ne znam da li sam trepnuo uopšte sad kad sam rokao. Okej. Oh shit. Okej, tu ih nema više. Okej, svi su u principu imali isto oružje. Okej. Ovdje nema ništa. Neko mi baš iz roka, ne znam odakle. Dobre. Okej, ovdje je negdje, tako kaže. Ovdje je jebote. Aha, open door. Uf, ima još. To je to. To je to. Therefore, I make this offer. Mr. Lynch. I Lynch ga je ubio. Shit, Lynch! What was that? What the fuck was that?